A sada jedan kuriozum. Komandant 5. vojne oblasti, general Pantelija Panajotović, najavio je da će da likvidira menadžera Aleksu Pajsera, jer je ovaj ničim izazvan puno općio sa njegovom zakonitom suprugom. General Panajotović naglasio je da će se brutalno obračunati sa svim... Svijećem u ruci, s ružama, žurio sam u naš mali stan. Radosne vijesti, draga ti nosi, danas sretan je dan. Na stolu samo poruka stoji, znam dobro rukopista. Kažeš da više ne možeš sa mnom, za nas bolji je kraj. Sreća više ne kuca na moja vrata, jer moja bejbe sad ode. Sreća više ne kuca na moja vrata, ljubav više ne stanuje ovdje. U maloj sobi, u podstrani, gdje smo se skrivali. Na stolu samo poruka stoji, znam to, odlaziš ti. Kažeš da pape puno se idi, jer volim beštimat i pit. Kažeš da pape ima čovjeka s kojim ćeš sretnija bit. Sreća više ne kuca na moja vrata, jer moja bejbe sad ode. Sreća više ne kuca na moja vrata, ljubav više ne stanuje ovdje. Moji su dani kule od pjeska, moje su noći bez zvijezda. Jel znam da negdje bez snova živi moja splitska princeza. Ko lud sam strčao na ulicu, tražio tebe dugo. Split je bio prazan i pust, a ja sam čekao čudo. Sreća više ne kuca na moja vrata, jer moja bejbe sad ode. Sreća više ne kuca na moja vrata, ljubav više ne stanuje ovdje. Moji su dani kule od pjeska, moja su noći bez zvijezda. Jel znam da negdje bez snova živi moja splitska princeza. Jel znam da negdje bez snova živi moja splitska princeza.